Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobro mi došli u Demokraciju. 17. sati točno, četvrtak je i danas smo sve do 18. sati i 15 minuta zajedno. Stoga evo nemojte to zaboraviti, danas 15 minuta kraće trajemo, pa vjerujem kako ćemo i naš ritam današnji nekako prilagoditi upravo tom vremenu. Znate i sami kako je to tako četvrtkom, no evo proteklih dana nam je čini mi se bilo prekratko sve do 18.30, zato ćemo danas, evo nadam se, nekako svi skupa malo ubrzati stvar. Ono o čemu danas želimo razgovarati je evo tema koju smo načeli prije dva dana, onako pomalo stidljivo, jer smo željeli da se neke stvari evo malo i raspetljaju i da nam evo neke stvari budu nešto jasnije, no zaista nekakva čudnovata situacija. Pa vas danas pitam upravo ovo pitanje, je li afera SMS unutar stranački obračun? Predsjednik Hrvatskog sabora i glavni tajnik HDZ-a Gordan Jandroković novinarima je danas komentirao upravo tu aferu SMS, ustvrdivši da taj slučaj nema veze sa unutarstranačkim bitkama i nije unutarstranačka priča Hrvatske demokratske zajednice. Pustimo da istraga dođe do kraja, da se složimo zajki, da vidimo što se dogodilo, kazao je. Smatra da institucije trebaju ispitati čija je odgovornost, tko su ljudi koji su uključeni u sve ono što očito i nije ispravno i gdje se najvjerojatnije kršio zakon, rekao je. Treba utvrditi postoje li paralelne strukture i postoje li ljudi koji su iskorištavali sustav, a ovo nema veze sa unutarstranačkim bitkama, ocijenio je Jandroković. Smatra kako je afera SMS pokazala da postoje ljudi koji zloupotrebljavaju upravo sustav. Ovdje su očito državna tijela koja se time bave dobro reagirala i otkrila da je bilo zlouporaba, a postoje li drugi slučajevi? Teško mi reći, o tome nemam informacija. Treba provesti istragu i ustvrditi sve činjenice. A ako se utvrdi odgovornost, to treba strogo sankcionirati, poručio je. Na pitanje o mogućim sankcijama za potpredsjednika sabora i zamjenika predsjednika HDZ-a Milijana Brkića, ako je zloupotrijebio sustav, Jandroković je odgovorio kako ovo nije neozbiljna tema da bi tako lagano bilo kome presuđivao i govorio o bilo kakvoj vrsti sankcija. Na tu temu govorio je i premijer Plenković. Premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković reagirao je da se u SMS aferi radi o unutarstranačkom negirao je da se radi o unutarstranačkom obračunu, istaknuvši kako nema riječi o tome da vlada ili on osobno koristi državne institucije za bilo kakve obračune. Nema niti riječi o tome da bi vlada, ja osobno ili bilo tko drugi u vladi koristio državne institucije za bilo kakve obračune. Međustranačke, unutarstranačke, političke ili kakve god želite. U Hrvatskoj institucije, u ovom konkretnom slučaju, one koje su se bavile ovom temom, dolaze do svojih saznanja. Sukladno zakonu poduzimaju se mjere i nakon toga eventualno kreću u daljnje postupke, rekao je Plenković novinarima nakon konferencije. Glede curenja informacija u aferi SMS rekao je kako svi nadležni trebaju raditi sukladno zakonu, to jest ako je nešto tajno, treba biti tajno. Istaknuo je kako je kazneno djelo i veliki problem to što su osumnjičenici saznali da su pod istragom. Dodao je da svi nadležni trebaju ustanoviti tko je i na koji način mogao nekome van sustava koji je potpuno neovlašten da na bilo koji način bude potpuno informiran o najmanjem detalju takvog procesa kao što su posebne mjere dati takvu informaciju. To je ono što se mora otkriti. Mora se sve istražiti, poručio je. Na pitanje bi li se moglo raditi o ugrozi nacionalne sigurnosti jer je Blaža Curić bio vozač ministra poljoprivrede i potpredsjednika vlade Tomislava Tolušića i mogao je čuti povjerljive razgovore, odgovorio je. Bio je vozač, nije bio ministar. Upitan kako komentira mogući odlazak svog zamjenika Milijana Brkića u Vukovar, rekao je kako je jasan stav stranke što se tiče prosvjeda u Vukovaru. Nisam ja baš njega, Brkića, doživio u našim razgovorima da on daje neku veliku potporu toj inicijativi. On govori ono što i mi govorimo, možda na drugi način. On govori da je simbol Vukovara žrtva nestalih i ubijenih na Ovčari. Ljudi koji su izgubili sve i dokle god su oni živi, a vjerojatno njihova djeca, živjet će s tom temom. U tom kontekstu moramo malo pokazati određeno razumijevanje i za ovo što radi vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. On je s tom temom svaki dan i ja to razumijem.
problem, rekao je Plenković. Poručuje kako ih razumije, istaknuvši kako tijela koja su za to nadležna moraju procesuirati ratne zločine. Apel, ako to treba biti, mislim da treba biti jasno artikuliran i ograničen na temu, a nikako ne treba dobiti neku drugu dimenziju, što mislim da onda nije dobro za samog inicijatora ideje. Poručuje, vukovarski gradonačelnik Penava najavio je za 13. listopada prosvjed u Vukovaru zbog nedovoljne učinkovitosti državnih službi u procesiranju ratnih zločina. Sada ste vi na redu. Na 064 530 200, gledatelji već s nama. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar večer, pozdrav domovine našoj dragoj Tatjani. Koja je tema? Lijepi vam pozdrav. Evo danas komentiramo aferu SMS-ova. Što vi mislite, jesu li to ipak unutar stranački nekakvi obračuni? A slušajte, ja znam šta su obavještene službe. Država koja nema takvu službu, ona propada bez obzira koje se radilo državi na svijetu. I to se zamagli je druga stvar. Evo, prepostavit ćemo. U Hrvatskoj je provan državni udar Mesić-Manolić. Niko nije odgovarao. I mnoge su se stvari dogodile. Svastik Pečić i ubojstvo Marijana Popovića, drugi. Niko ništa. Ali biraju se žrtve. To je najlakše biraju žrtvu oni koji se boruje za ovu državu. To su krivu adresu našli, razumijete li? Te poruke su ništa. Radi se ko je opljačkao državu. Stari kadrovi rade svoj posao. Oni se boje promjene da doživotno žive kao što je bio Čangašek i oni Tombe i ostali. Treba vršiti kadrovsku promjenu. Treba sudstvo ovo staro suspendirati. Državno odvjetništvo. Policiju očistiti. Evo znamo ko je prvo bio da su policiju očistili kadrova iz Domovinskog rata. To su teme koje su vrlo oni, svak zna o čemu se radi. I još što je najglavnije, ne može nas manjine naglasavati. To ja uvijek govorim, govorit ću dok ne umrem. I tu je najgore ono što postoji. Onda ne bi bilo ovi skandala. I ne bi bilo Jelinića. Ne bi bilo Pukovskog. Ne bi bilo Mesića, završio bi davno u Hagu. Znamo da je prova državni udar, Manolić nije uspio, nije odgovara. Hej, ajmo mi sada od Pobrkića. Brkić je bio na Velebitu, heroj Domovinskog rata. I ljudi iz Herce Bosne, da nije njih bilo, ne bi danas bilo Hrvatske države. Pa kada pogledamo našu kartu od granice Crne Gore, pa sve amo doli do uljeva Save i Dunava, to je sve Bosna. Znači, moramo se boriti za našu državu koju su naši djedovi, pradjedovi, stali i naši kranjevi. E, to je naša država i naše, ne Tursko. Drugo su ovi koji su se prikrstili i postali muslimani, to je druga stvar. Ali ne mogu Turci nama održavati Bosnu. Evo, po Dejtonskom ugovoru mi smo ravnopravo narod. A komu smetaju Hrvati? Smetaju onima što su izgubili rat. I zato trebamo biti malo pametni i realni, sagledati našu situaciju, da se ovdje da bi od ovom se govorio da bi se kriminal prikrio ekonomski. A danas je u svijetu se vodi ekonomski rat. Znamo što je Trump izjavio zadnji put, koliko mu se krade novaca. I druga je stvar da nije Trumpa, koji bi neki došli sutra u Pariz i di smo onda nestali bi nas. Ne samo nas i drugi naroda. E, trebamo bori se da se vrati naše teritorije, da se procesira Stanimirović, Đakula, Pupovac i ostali. A naš pravoslavni živalj može biti ravnopravno nama, oni su tu rođeni, mi ih poštivamo. Dobro. Hvala vam lijepa na vašem današnjem javljanju. Mi ćemo odmah na sljedeću telefonsku vezu. Vas srdačno pozdravljamo. Pozdravljam i sljedećeg sugovornika. To je naša draga Branka iz Osijeka. Halo, dobar dan. Dobar dan, Tanjice moja. E, znate šta? Ja ne mogu vjerovati što sam ja jučer na otvoreno čula da jedan Jelinić, jedan ljevičarski novinar prvi dobije od SOA-e sve te stvari i da on to prvi napiše. Pa koja je to sigurnosna država?
Ali dobro ga je učio, opreo ga je dobro i učio Čičak, svašta mu je rekao. Nije znao kuće šta će. I znate šta, ja ove, ne mogu smisliti Ranka Ostojića, ali učio sam mu dala za pravo da je rekao da se to ne smije desiti, da se iz ove ovakve stvari daju u javnost. Mislim, to pa kakva smo mi pravna država, kakva smo mi sigurnosna država, ja nemam tri pojma. A ovaj prvi dobije, Jelinić, molim vas lijepo, prvi dobije se sve podatke. Pa ne možeš vjerovat, čovječe, dragi. Ali kažem vam, dobro ga je opleo ovaj Čičak, tak sam bila sretna. Nije znao kuće šta će. Evo, to sam samo htjela reći. Branka, hvala vam. Ajde, Bog daća, pozdrav cijelo vinkovačkoj obitelji. Hvala. Ajde, vam lijepo na javljanju. Pozdrav u Osijek. Sljedeći gledatelj je već s nama, a ostale telefonske veze su nam slobodne. Čujemo li se? Čujemo se. Voljeni Vukovar. Lijepi vam pozdrav, dobro mi došli. Slušam vas. SMS nema s time ništa. To su fraze. Ali gospođo Tatjana, gospodin Plenković je sada vata za Slavku. Što se tiče Vukovara i gospodina Penave i nas branitelja, još živi koliko nas ima. U cijeloj Hrvatskoj govorimo. Govorimo o cijeloj Hrvatskoj, ne samo o Vukovaru. E sad to gospodinu Plenkoviću ne paše. Zašto? Da bi, zato što ćemo 13. listopada, to će biti jako ogromno naroda, možda, ja ću lupiti, 50.000 u gradu Vukovaru. I to će biti jako teško za Plenković. On sad vata se za Slamku da bi dobio nove izbore, novi mandat. Biće jako teško. Z Vukovara neće sigurno dobiti. Po ovakvom njegovom postupku neće. Jer zato što je on išao u koaliciju sa znate s kim. Zato sam rekao, samostalni izbori, pa kom opanci, kom obojci. Svaka stranka. Puno pozdrava Vinkovcima, puno pozdrava svim braniteljima Republike Hrvatske. Nije bitno tko je nacionalnosti. Hvala vam lijepo. Hvala im lijepo. Evo, zahvaljujem na ovom javljanju na 064 530 200. Potpuno nam je otvorena naša telefonska veza. Ono o čemu danas razgovaramo su famozni SMS-ovi. Ono što je nekako bilo pitanje koje ste postavljali vi u konačnici ovih nekoliko dana, čuli smo evo puno naših sugovornika, puno naših gledatelja, je zapravo i pitanje nacionalne sigurnosti. Evo, kako je uopće moguće da se evo takve neke stvari događaju, to curenje informacija. Ako je nešto tajno, onda je tajno. Ako nije tajno, evo, onda je javno, jel tako? Na 064 530 200 čuli smo što o cijeloj priči kaže gospodin Jandroković, čuli smo i što kaže premijer Plenković. Oni zapravo evo, ovakav naslov potpuno negiraju, kaže da se tu ne radi o nikakvim unutarstranačkim ni ostalim nekim borbama. Što vi o svemu tome mislite? Sigurno sam kako ste to uspjeli popratiti u protekla tri dana i kako imate nekakav svoj komentar na cijelu tu priču. Što se to događa zapravo unutar svega? Želimo čuti vaš komentar. Ako vam je išto u ovoj cijeloj priči i malo jasno. Na 064 530 200 za koji trenutak ćemo imati gledatelja na vezi, ali naravno pozivam sve ostale, su ostale nam telefonske linije potpuno slobodne. Za koji trenutak slijedi uključenje? Halo, dobar dan, čujemo li se? Da. Čujemo se, lijepi vam pozdrav, tko je s nama? Iz Rijeke, zove gledat. Lijepi pozdrav u Rijeku, slušam vas. Pozdravljam vas i sve gledatelje. Hvala vam. I ja bih komentirao. Slušam. Ovu temu. Uh-huh. To je obračun, to je svima jasno da je to obračun unutar HDZ-a. I to je već trebalo danovići da se to obračuna neke stvari. Gospodin Plenković hoće sve Tuđmanove stari kadar i malo, kako bi rekao, desničari izbaciti iz KDZ-a. Ne znam na koga on misli. Već sam jedan sam se javio. Zašto ne napiše unutar stranačke izbore nek ide on, Brkić, Dado i još neki na listu, pa da vidimo koliko će dobiti glasova. Da vidimo da li njega stvarno HDZ podržava ili ga podržava neko drugi. Mislim, pravi HDZ-ovci ne podržavaju takvu politiku. Evo, Rijeka, hvala vam lijepa.
Zahvaljujem, pribilježila sam evo ovdje vaše promišljenje. Zahvaljujem još jednom srdačan pozdrav. Mi ćemo odmah sljedećem gledatelju se pridružiti. Pravo je vrijeme da nas kontaktirate. Danas smo do 18 sati i 15 minuta, nemojte to zaboraviti. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav. Branko iz Požege. Lijepi pozdrav, gospodin Branko. Evo, ovako, htio sam dati podršku Penavi, neka se i da ga isključe, može biti neovisni, dobit će, neka ne poklekne i neka ne bude, neka ne popusti. Mi ga podržavamo svi, ne samo, žao mi što neću moći doći dati osobnu podršku, ali mislim da ga podržava cijela Hrvatska zbog jednostavno političkih igara koji se pravi prema njemu. On će ostati, ako bude dosljedan, vrlo uvjerljiv i dosljedan i živjeće na vijek. To sam htio samo poručiti, da ovaj obračun, vjerujem da je između, na sve moguće načine hoće ga sporiti, hoće ga manjiti, ali ga ne smije odstraniti jer bi to bio otvoreni sukob, hoće ga umiriti, ali da ostane čvrst i dosljedan, imat će daleko veću podršku i sve to, evo, želim mu poručiti, neka bude čvrst. Hvala lijepo. Hvala vama, Branko, na javljanju. Lijepi pozdrav u Požegu. 064 530 200, potpuno slobodna naša telefonska veza. Sad je pravo vrijeme, pridružite nam se, priključite. Evo, sigurna sam da imate svoje promišljanje i o ovoj našoj današnjoj temi. O tome se govori 3-4 dana protekla, pa naravno tako razgovaramo o toj temi i mi. Je li afera SMS unutar stranački obračun? Kao što rekoh, evo, u današnjem obraćanju javnosti, da li su izjave gospodin Jandroković i gospodin Plenković koji negiraju zapravo bilo kakve obračune. Kako se vama čini ta situacija? Kako vi promišljate na tu temu? Čuli ste dosta izjava. Nazovite nas i recite neka vas Hrvatska čuje. 064 530 200 za koji trenutak nam slijedi uključenje u program i ostali gledatelji pridružite se svakako. Moramo se strpiti samo koji trenutak kako bi čuli glas u eteru. I još jedan komentar na aktualnu temu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav. Ja sam jako strpljen i zovem vas iz Hrvatske. Hvala vam lijepa. Ja bi vam rekao puno stvari koje nisu korektne. HDZ je umro 1999. godine. Ovo što je ostalo od HDZ-a, to pogledajte recimo ovu sad saborsku većinu, to su sitni džeparoši, Saucha. Pogledajte ovoga drugoga čovjeka, osuđeni ratni zločinac, Glavaš. Pogledajte uopće tu Bandić, on je pred zatvorom, taj čovjek je pred zatvorom. Uzmite dalje tu njegovu koaliciju, uzmite ovoga velikoga Ivana lažljivoga Vrdoljaka. Mislim da smo tu negdje sad pretjerali i prešli granicu i iz tih razloga se više ne čujemo. Na 064 530 200, ja sam sigurna kako ste sve misli mogli izraziti do kraja na neki drugačiji način. Imamo sljedećeg sugovornika. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Lijepi pozdrav. Lijep pozdrav iz Bjelovara. Evo nam Bjelovar se pridružuje. Gospođa Tatjana, meni se sve čini da to ima veze sa gospodinom Penavom i sa prosvjedom u Vukovaru. Moj dojam, ovo sve što gledam, da jednostavno gospodin Plenković želi prave domoljube i stranke odstraniti i to podzemlje, tako da kažem. Ima ulogu svoju koju treba da odradi. Ali mi jedna stvar nije jasna. Gospodin Đakić, zašto je on protiv? Trebaju branitelji imati normalno susrete i sve to. Ali da li je njemu netko u Domovinskom ratu poginuo? Da li on zna šta te majke, roditelji, supruge, djeca proživljavaju koji ne znaju gdje su njihovi, koji se svaki dan susreću sa onim, tak da je nazovem, ljudima koji su to učinili, koji im se smiju u lice. Mislim, to je strašno. Da nema gospodin Đakić razumijevanja za gospodina Penavu, da to radi od srca za Vukovar. I čini mi se da su to sve igrice, toliko se spominje gospodin Brkić, jednostavno da se svi koji su domoljubi iz HDZ-a odstrane.
jer smetaju, očito smetaju, ali mislim da neće im uspjeti. Mislim da neće uspjeti jer mi moramo biti svi zajedno, glave dignut gore, protiv nikog nemam ništa, ali oni koji su ovoga napravili to što su napravili 90. 91. svi znademo kako je to krenulo, a da danas neko sjedi u saboru da se smije, da se izruguje, a roditelji koji nisu dočekali ni će dočekati da znadu gdje su njihovi najmili, to je strašno. I osuđujem, stvarno osuđujem gospodina Đakića. Oni su mogli te igre od branitelja, ne znam, preseliti prije, poslije, a gospodinu Penavi dat prostor da od srca se to odradi, da se skrene pozornost, jer ovo je previše godina. Previše godina i previše ljudi pate. Stavljam se u kožu svakog onog ko ne zna gdje mu dijete, gdje mu muž, gdje mu, ne znam, otac, majka, bilo ko. Mislim, to je strašno. A pogotovo žene koje su silovane, koje svaki dan susreću se sa tim osobama, to je strašno. I da oni nemaju razumijevanja. Meni niko nije poginuo. Niko. To sam već rekla 1000 puta. Ali ne mogu to razumjeti i shvatiti. Evo, a ovo sve što se događa, to je sve lijepo iscenirano, kad, šta, tako, da se sve ovo što treba se odraditi, zamagli, stavi, ne znam, u drugi plan i da sad ne idem više u detalje. Mm-hmm. Puno hvala, lijep pozdrav vama, režiji cijelo Vinkovačkoj obitelji i do slušanja. Hvala vama, lijepa na javljanju i zahvaljujemo na komentaru. Evo, čuli smo i još jedno promišljanje kroz demokraciju na ovu našu današnju temu. Dakle, razgovaramo na temu SMS-ova o kojima se govori već nekoliko dana. Prilično zbunjujuće sve to skupa djeluje u javnosti. Razno razne izjave imate dok to sve skupa povežete. Može vam proći cijeli dan. Tko tu šta kome pakira, pakuje kako god želite. Želimo evo čuti što vi mislite na tu temu. I je li afera SMS-a zapravo unutar stranački obračun. 064-530-200 potpuno je slobodna naša telefonska veza. Možete nam se pridružiti. Do 18.15 smo danas zajedno, a svi koji ste se možda tek sad uključili u naš program, dobrodošlicu želim. I danas evo tema o kojoj razgovaramo je vrlo vruća, pa želimo čuti vaše promišljanje. Sigurna sam kako ste što šta popratili kroz svu informativu kroz dan. 064-530-200, telefonska veza nam je potpuno otvorena, slobodna. Tko je sada s nama? Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav. Vi sad ovo. Slušam vas. U programu ste. Dobro, Vinkovci. Lijepi pozdrav u Vinkovce, slušam. Lačica na telefonu, branitelj. Slušam vas. I za svega stoji UDBA, komunisti, što nije Plenković, što nije napravio Milanović, napravit će Plenković. Za nadalj ista je to klapa i nema šta. Kratko, jasno, Vrapci, na prvo znam šta je u pitanju. Mhm. Nema šta se djelati da duje sve sve stvarno. Krajnje vreme da se narod Hrvatski okreće sebi i ništa više. Evo, hvala vam na javljanju. Pozdrav u Vinkovce, ostanite i dalje s nama u demokraciji, saslušat ćemo komentare naših sljedećih sugovornika. Veze su nam ostale potpuno prazne. Halo, dobar dan. Dobar dan. Evo ja bi nastavio u jednom boljem tonu. Ajte, molim vas. Vi, gospođo, ne možete nikoga uvrijediti tako kao kad mu kažete istinu. Istina je najveća uvrijeda koju jedan čovjek može uputiti prema drugom čovjeku. Ja ništa nisam rekao bilo kojoj namjeri da bi nekoga vrijeđao. Ali vam hoću reći što sam uvodno rekao. Da HDZ je umro kad je umro i Tuđman. I ta stranka i dobra stranka i kvalitetna stranka i ti ljudi koji su preuzeli HDZ, pa pogledajte ko je preuzeo HDZ. Preuzeo je Sanader. Šta se s njim dogodilo? Robijaš. I još je u procesu. Poslije njega, ko je preuzeo HDZ? Kosovica. Kako je ta završila? Poslije njega Karamarko, kojeg su oterali ili htio lustraciju. I sad na kraju
Plenković. Kad vi mislite, gospođo, da je u hrvatskoj politici bilo šta slučajno, to sve što se tu događa, to je nečija tuđa pamet i nečiji tuđi interesi. Hrvatski narod će sigurno prepoznati, pa će taj HDZ uskrstiti da postane ono što treba. A poslije Tuđmana, to je sve revizionistička, neću reći partija, ali i politika i stranka. I jedva čekam dan kad će se HDZ vratiti na onu domoljubnu svoju opciju. Evo, više vas ne bih htio ugnjaviti. I mislim, evo, moglo je to ovako lijepo u ovom pristojnom tonu završiti prvi puta. Hvala vam lijepa na komentaru. Zahvaljujem što ste evo i danas bili s nama u Demokraciji. Zahvaljujem na komentaru. Da, evo, pita se čovjek, je li išta u politici slučajno? Na 064 530 200 telefonske veze potpuno otvorene. Sad je pravo vrijeme da nam se pridružite i date svoj komentar na ovu cijelu priču, na ovu jednu pravu političku zbrku, na jednu pravu aferu, SMS afera. E sad mi vas pitamo, smatrate li vi kako su to unutarstranački obračuni ili imate nekako svoje sasvim drugačije promišljanje? Na 064 530 200 potpuno otvorena telefonska veza do 18 sati i 15 minuta smo zajedno, a danas evo razgovaramo na tu temu. Netko od gledatelja nam se danas dotaknuo i gospodina Penave i premijer je također evo komentirao upravo gospodina Penavu, pa i gospodina Milijana Brkića. U svakom slučaju, evo, netko je to ovu cijelu priču danas i povezao u svemu tome, čini mi se, naša gledateljica iz Bjelovara, pa ona smatra zapravo evo da je ovaj SMS zapravo nekako bacanje prašine u oči. Na 064 530 200 svi ste dobro došli. To i sami znate, danas kraće trajimo, 15 minuta, pa onda nećemo čekati odmah 18 sati kada budu velike gužve na našim telefonima. Sad je telefonska veza potpuno prazna, pa vas želim čuti što se to događa unutar stranke. Iako, kažem, evo i gospodin Jandroković i gospodin Plenković zapravo negiraju kako se radi o bilo kakvim borbama, bitkama ili kako god se želite izraziti. Premijer Plenković je također, kao što smo rekli, komentirao i Milijana Brkića i njegov mogući odlazak u Vukovar. Rekao je kako je prije svega jasan stav stranke što se tiče prosvjeda u Vukovaru. A za gospodina Brkića kaže, nisam ga ja baš doživio u našim razgovorima da on daje neku veliku potporu toj inicijativi. On govori ono što i mi govorimo, možda na drugi način. On govori da je simbol Vukovara žrtva nestalih i ubijenih na Ovčari, ljudi koji su izgubili sve i dok god su oni živi, a vjerojatno i njihova djeca, živjet će s tom temom. U tom kontekstu moramo malo pokazati određeno razumijevanje i za ovo što radi vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. On je s tom temom svaki dan i ja to razumijem, istaknuo je premijer. 064 530 200 još uvijek nam je naša telefonska veza potpuno prazna u našoj današnjoj demokraciji. Možda niste uspjeli pohvatati cijelu priču oko ovih famoznih SMS-ova. Moram priznati, poprilično je zbunjujuće, jer se zaista čovjek samo na kraju te priče može jednostavno onako laički upitati tko tu kome pakira, što se tu događa i jesu li to zaista nekakve unutarstranačke bitke, što se događa unutar Hrvatske demokratske zajednice ili mi ipak gledamo nešto sasvim drugačije, imamo neku sasvim drugačiju sliku od cijeloj te priče, ali zato vas pozivamo. Evo, sigurno sam svatko od nas ima nešto za reći za svaku temu koja se svakodnevno događa u Hrvatskoj, posebice kad nam je politika u pitanju. 064 530 200, za sada smo imali pozive iz Vukovara, Osijeka, Rijeke, Požege, Bjelovara, iz Južne Dalmacije, nikad nismo točno locirani pa ne znamo otkud nam dolazi poziv, ali zato evo pozivam sve vas diljem lijepe naše, pridružite nam se u još jednom poslijepodnevnom druženju. Nadam se kako ste onako negdje zavaljeni u naslonjače, kauče ili gdje god umotani nekom toplom dekicom, jer
pravo idealno vrijeme za to. Samo nemojte spavati, nemojte spavati jer moramo evo otkrivati ove političke tajne i razmjenjivati nekakva naša promišljanja na sve teme koje nam svakodnevno serviraju naši političari. Ja moramo priznati danas, ne znam koliko ste uspjeli pratiti i sjednicu Sabora, kako je uistinu evo bilo vrlo, vrlo, vrlo živo. Na 064 530 200, telefonske veze su nam potpuno otvorene u ovim trenucima i za koji trenutak ja se nadam kako ćemo uspjeti čuti i evo prvog nam sugovornika. Možete zvati upravo sada. Potpuno je slobodno. Čekamo samo uključenje. Za koji trenutak bi se to trebalo dogoditi? Pa evo ja se nadam da ćemo to uspjeti u ovim trenucima odmah sada. Malo strpljenja, evo. Kako je gospodin Marić danas bio izuzetno strpljiv i pokazao zaista kako ima čovjek jake živce, pa onda evo što je pričekati koji trenutak na telefonskoj vezi u usporedbi sa onim što se danas sve događalo. Halo, halo, dobar dan. Čujemo se. Poštovana voditeljice, pozdrav Trpinske ceste. Lijepi pozdrav i vama, dobro mi došli. Što se tiče referendumskog pitanja, ne bi uopće komentirao. Dobro. Već bi dao potporu dvojcu, gradonačelniku grada Vukovara, gospodinu Ivanu Penovi i suspendiranom gospodinu Nikolu Kajkiću. I rekao bi da ovo što će se dogoditi, mirni, a politični prosvjed u gradu Vukovaru, je civilizacijski doseg, humani čin koji treba podržati i potporu dati i pozdraviti. Mm-hmm. Neću ponavljati onih 27 godina nesretnih, nažalost, po nas. Sve u Vukovaru. Bez neovisno o nacionalnosti i ispovijesti i tako dalje. Samo ću reći ovo. Kada neko kaže u Hrvatskoj za mirni, a politični prosvjed da je to miting, da je to revolucionarni protest, onda se postavljam pitanje uopće zbog čega i zašto mediji kao takvi u Hrvatskoj postoje, osim istraživačkih u koje se i vi naravno ubrajate. Plava, najdraže mi boje, Vinkovačka televizija. Svi oni bijeli križevi, ja ih moram ponovo spomenuti. Sva ona ratišta koja su ostavila iza sebe, stratišta. Na otkrivene grobove naših neprežaljenih i nikada nezaboravljenih junaka i mitova i legendi u cijeloj Hrvatskoj, poglavito u gradu Vukovaru, jer u Vukovaru se stvarala Hrvatska i u Vukovaru se Hrvatska branila. Pa ne vidim uopće razloga, još jednom ponavljam, i čudi me, zaista me čudi, kada mnogi već ministri bjanko izjavljuju da u Vukovar na prosvjed doći neće. Pa kakvi su to onda ministri i čiji su to ministri? Da li su to ministri hrvatske vlade koja sada je na čelu ove države, koja je stvorena u krvi i pepelu, koja je fundament i vrijednost, hrvatska žrtva ugrađena u temelj Hrvatske države, naše svetinje, diljem Hrvatske, poglavito u Vukovaru, zbog čega to govorim, iz svojih ubjeđenja i ubjeđenja onih
koji će me vjerojatno osuditi za ovo, ne mislim osuditi, predbacit će me, ali neki će mi vjerojatno i potporu dati. Pa prema tome, svi oni koji mogu i koji zaista se osjećaju takvima, kao što će biti oni na prosvjedu, koji ne traže više ništa od reću na kraju, da ne ostane takav broj brutalnih zločina bez kazne i da ne ostane istina bez pravde. Sva ta četiri elementa se moraju zadovoljiti u jednu cilinu. Jer bez toga nama budućnosti nema. Ovim putem još jednom pozdravljam, kao juče, gospodina časnika Hrvatskog vijeća obrane, gospodina Vladu Jozića, i želim mu ozdravljenje, što prije brzo poravak, obitelji pozdrav vama u režiji studiju. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem, lijepi pozdrav na Trpinjsku cestu i mi se naravno pridružujemo ovim željama gospodinu Joziću za brzim oporavkom i nadamo se kako ćemo ga skoro čuti u našem eteru na 064-530-200. Telefonska veza je sada potpuno slobodna. Imamo gledatelja, a vi svi ostali sada pravi je trenutak nazvati nas. Halo, dobar dan. Dobar dan, hvaljen Isus i Marija. Uvijek, ja ću polako govoriti, molim vas, nemojte me prekidati, ne želim nikoga uvrijediti, ali bi rado to stručno obrazložiti. Slušamo vas. Dakle, pozivam hrvatski narod da daju apsolutnu podršku gospodinu Penami, gospodinu Milinoviću i svima onima koji su iz hrvatske politike kao domoljubni na neki način, moglo bi se reći, otjerani. Taj bi se prosvjet trebao tretirati kao da tražimo povratak na posao, na radno mjesto gospodina Kalkića, koji je kao stručna osoba, ne sa Kumrovečkim fakultetom, obavljao svoj posao vrlo stručno. Trebao bi primiti nagradu od Europske unije, što je uspio pronaći i dokučiti sve dokumente iz kojih je vidljivo da se ovi koji su napadači i osvojači nezavisne države Hrvatske šetaju po Vukovaru i smiju se našim ženama koje su silovane. Ja se sjećam jedne gospođe, visoka, onako štram žena, kulturna, govorila je Stane Miroviću u lice, kako možeš lagati da me nisi silovao. On je nju dalje veđao i nije odgovarao pred zakonom. Pa di je naša pravna struka, di su pravnici, di je ministarstvo za pravosuđe? Pa morali bi znati da je ratni zločin ne zastarjeva i da ga treba riješiti. Istina se mora znati. To ne znači da će ti biti koji se, bit će procesuirani, ali ne znači da će Hrvati posegnuti, da im se glave oduzmu i tako dalje, da budu ubijeni, da budu po zatvorima. To ne, jer je dosta naroda poginulo, narod treba i zaštititi, ali neka se zna tko je tko. Gospodinu Penavi treba poljubiti pete, a svi oni koji su protiv njega, to su sve izdajice hrvatske domovine. Može ih biti stid, jedu hrvatski kruh, šetaju po Hrvatskoj i govore protiv Hrvatske. Ja dajem podršku, dajem potporu HDZ-u, ali Tuđmanovom HDZ-u, bez Popovca, bez razno razni Mesića, Dikobraza, bez razno razni Plenkovića i tako bere, bez razno razni taritaški i tako dalje. Opljačkali su
Hrvatsku domovinu i ljevičari i desničari i zato niko protiv nikoga ne da ništa govoriti. Ja osobno smatram i dajem kvalifikaciju da su to vele izdajnici nezavisne države Hrvatske. Kome se ne sviđa u napačenoj Hrvatskoj koji je tako jako pati, evo put mu je otvoren, još ćemo mu dati popudbinu i lijepo će me mojih kršća katolički spratiti. Hvaljen Isus i Marija, i neka malo razmisle pravnici koji su skinuli ploču, a ne postoji niti jedna presuda pravomoćna. Sve su presude za dom spremne ukinute. Trebalo bi im uzeti certifikat da ne obavljaju više javne poslove ove struke. Sram ih može biti. Dobro, gospođo Marija, hvala vam evo na vašem javljanju. Sad smo tu već zašli u neke druge teme. Puno smo se odmaknuli od ove sadašnje. Na 064-530-200 telefonska veza nam je otvorena, za koji trenutak imamo gledatelja, a sve ostale su prazne. Prema tome, javite se, imamo još oko 35 minuta otprilike vremena našeg današnjeg druženja, pa bi vas stvarno željeli čuti na ovu temu. Halo, dobar dan. Hvaljen Isus i majka Marija, sunce moje. Uvijek hvaljen čeka Ivane, dobro mi došli. Evo, puno vas pozdravljam i onu gospođu Mariju, gospođu Mariju iz Zagreba, jako je puno pozdravljam. I samo bi nešto rekao što me srce tišti. Slušamo vas. Za ovu situaciju za Vukovar, to se potpuno odobrava našem gradonačelniku. Jer kad se sjeti neko, lako je pjevat pjesmu dok nekom neko ne pogine, nekom neko ne ubije. A kad vidi krv od svoje djeteta, kad vidi krv od svoje oca, majke, brata, sestre, kog bilo, kad vidi pred očima krvi, kad vidi da se niko ne miče, molim vas, to nema šta reći. Ja ne mogu one ljude, Srbe, suditi koji nisu učinili. Ja znam ko je ko šta radio, sve to, vidim sve to i u logoru sve. I bilo je koji nije dao ubiti osobom mene, kad znam i zašto. Znam šta sam radio sve, Bog me da ga spasio i taj. A kad sad gledam ovo šta se radi, ovo što se radi, i svi oni koji su zla pravili, nema sunca, ništa, majci mrdanja, nema popuštavanja, jer to je žalosno da se popuštava kad je predsjednik Srbije rekao da je Milošević jako dobar i pošten. Žalosno je što sam to čuo na televiziji na govoru jednom njegovome, preko naše Vinkovačke televizije, znate. Jako mi je do groba žao, a taj Milošević je klamao i ubio serijski. I sada naši ljudi to gledaju da opraštaju. Žao mi je. Puno vas pozdrava, sunce do neba. Da, to su do neke zaista evo, teške stvari iz naše prošlosti koje nas itekako bole. Hvala vam lijepa čika Ivane što ste se javili danas. Pozdrav vama, pozdrav obitelji. Na 064-530-200 danas evo, želimo čuti vaše komentare na temu koju imate na vašim malim ekranima. Dakle, je li afera SMS unutar stranačka bitka? Gotovo svi koji ste se javili smatrate kako evo, to baš nekako vuče na to. Jedni smatraju da je to samo paravan za neke druge stvari. Često spominjete danas gospodina Penavu. Ta cijela priča oko mirnog prosvjeda 13. listopada uistinu je mnoge, čini mi se, razbudila. Na tu temu također se možete evo, referirati. Već jesmo dosta razgovarali o tome. Sigurna sam kako ćemo još, jer i sam gospodin Penava je najavio kako to neće biti jedini prosvjed. Pa ćemo vidjeti dakle, što ćemo dalje. No, naravno, raznoraznih reakcija na tu temu itekako ima u političkom svijetu. Na 064-530-200 telefonske veze su nam otvorene. Gledatelj će biti s nama za koji trenutak, ali su zato ostale sve potpuno slobodne. Želimo vas čuti. Do 18.15 smo danas zajedno. Razgovaramo na temu ovih čudesnih SMS-ova. Da, čovjek se zaista mora pitati kada je u pitanju nacionalna sigurnost. Evo, što se to događa? Kako mogu nekakve informacije procuriti van? Evo, to je ono nešto što se moramo pitati. 064-530-200, za koji trenutak slijedi nam uključenje. Nadam se da ćemo vrlo skoro se čuti. Halo, dobar dan.
Halo, čujemo li se? Halo. Halo, dobar dan. Lijep pozdrav. Lijepi pozdrav i vama, Zdenko, dobro mi došli. Slušam. Prvo ovako, prvo lijep pozdrav vama. Hvala vam. I čitavoj vinkovačkoj obitelji. I moram pozdraviti gospođu što mi neko već neki dan pozdravila iz Zagreba. Mm-hmm. Šalje mi je lijepi pozdrav. Mm-hmm. I moram se javiti u vezi ovog SMS-a. Slušam. Pa prošli put sam rekao. Mi koji smo, ponovit ću ponovo, odrasli u Jugoslaviji, mi znamo šta znači namještanje. Ove SMS poruke je tako lako otkriti. Samo treba uzeti Hrvatski Telekom i otići tamo i provjeriti sve to. Samo niko to neće, zašto? Jer MUP-u ne odgovara da se iz Telekoma saznaju prave istine. Činjenica je da nam sudstvo na nuli. Da su udbe u svim sferama države. Evo, navešću samo primjer. Sad pazite, simptomatično je da sve takve, evo, SMS unutarstranački obračun se odvija u Osječkoj sudnici. A prije dvije godine, gospođo Tatjana, ja sam još dok je Krešo bio, rekao da je Županijski sud u Osijeku leno jugoslavensko-udbaške mafije. I čudno je to kako uvijek u Osijek dođu. Zašto? Zato što je to leglo. Znači, ovo sve što se događa, to je namještaljka UDBA, a dokazano je da vrh policije, na čelu sa ministrom i Milinom i tim, kako se zovu, to su jednostavno, kako bi rekao, lažu nas, lažu, pa dok je lažu, pa svi znamo da lažu, ali ne možemo im ništa, ali činjenica da lažu. Pazite sad apsurd, moram i to navesti zašto govorimo o sudovima. Neki dan je bilo afera Fimi Media. Ježić i Sanader na sudu. 5 milijuna eura Ježić drži u ruci i niko ne pita u sudu zašto ne vrati novce. Znači, poveznica UDBA sa Ježićem, banditima u Hrvatskoj, pa to je takva da je to tragedija. Više ne znam ni šta bi slušao, jer jednostavno ne znam šta se događa. Samo, znate šta je bit? Mi Hrvati smo još uvijek, kad bi rekao, optimisti i nadam se da će ovaj prosvjed otvoriti oči hrvatskom narodu i hrvatskim ljudima. Jer ovo što se događa, to sad već prelazi i granice ukusa. Svi znamo da lažu, svi znamo da sve, a svi šutimo. Mora se nešto otvoriti i mora narod nešto napraviti, mora se krenuti negdje. E sad, da ne kažu da ja potenciram, ali je činjenica da ćemo morati nešto napraviti da bi očistili. 91. godine smo to napravili, pa je vrijeme da i napravimo u mirnodopskim uvjetima kad mi neko kaže demokracija. Pa demokracija jeste, može svako reći svašta, ali ima i prava prema vlasti državi. Obveze. Ne samo prava, ima i obveze. Jasno, treba snimati obveze, jasno. Zdenko, hvala vam. Samo još da pozdravim ovako moje branitelje i vas osobno i moju vinkovačku obitelj. I uvijek pozdrav za dom i domovinu, sam uvijek spreman. Lijep pozdrav, gospođo Tatjana. Bok, bok. Zdenko, lijepi pozdrav još jednom u Dardu. U sljedećem gledatelju se pridružujemo. Ostale telefonske veze su nam slobodne. Halo, čujemo. Poštovana voditeljice. Evo vas opet, slušamo vas. Ispričavam se ako mi dopustite. Slušam. Pozdrav Crpinske ceste. Hvala vam. Hrvatski Sokole, slomljeni krila, sretan ti let, tebi i gostima tvojim u Dublin. Čuva vas, dragi Bog. Pozdrav obitelji u Ivankovu i svima žiteljima istoga. Crpinske ceste, Bog. Evo, zahvaljujem na javljanju. Nadam se, evo, kako vas je obitelj čula. I ne radujem se, evo, baš o tome što ste rekli tom putu u Dublin, ali evo, to je opet onako jedna tema koju svakodnevno prožimamo kroz naše teme. Halo, dobar dan. Lijepo poštovanje, dobar dan iz Orahovice. O, evo nam Orahovice, dobar dan. Opet malo. Slušam Ajde vas. Ajmo malo da ovako ovu aferu. Ajmo. Ajmo, nećemo
nisam u HDZ-u pa ne mogu ni vjerovati, ne znam što se tamo dešava. Povuci, potegni, ima tu svega i svačega, spučkuruša koji u SDP-u, to su njihovi problemi. A najjaču su mi političari, sad ću samo o njima, najjaču su mi kad ne znaju odgovor, to sam već zapamtila godinama, kad ne znaju šta bi odgovorili kad ih novinari pitaju tamo šta vi mislite, ali ima Brkić ovo, ali ima ovaj ono, onda misle da šute, ne znaju odgovor, onda kaže neka pravna država radi svoj posao. To im je najjača udarna riječ koju oni mm-hmm. znaju izgovoriti, a ta riječ već godinama traje, da je to pravna država, da odradi svoj posao, mi ne bili se neki za par dana prosvjedali u Vukovaru, da se istina dozna. Eto, mm-hmm. toliko o pravnoj državi. A mm-hmm. to im je stvarno najjača strana svakog političara, promatram ih, nemaju pojma o odgovoru i onda samo ono, neka pravna država odradi svoj posao. Mm-hmm. To su svi ono redom, i od Sanadera, i od ovoga, i od Karamarka, a svi od Kosorke. Nema ko nije rekao da pravna država radi svoj posao. A ja još nisam mislila da ona nešto napravila. Uh-huh. Oni se između sebe gođu i boli ih uvoz za sve ostalo što se dešava. Eto, toliko. Lijep pozdrav i pozdravljam moje branitelje sve i braniteljice moje drage. Čuli i ne čuli. I lijepo vama, lijepi pozdrav u Vinkovačku. Hvala vam lijepa. Studiju i režiji. Hvala vam najljepša na javljanju. Lijepi pozdrav u Orehovicu. Evo, veselim se uvijek ovim pozdravima koji su upućeni braniteljima. Telefonska veza nam je potpuno prazna. Želimo vas čuti. Jeste li se vi na bilo koji način evo uzrujeli oko još jedne nove afere koja se događa u Hrvata? Ovoga puta je afera SMS-a i kako ste je vi zapravo doživjeli? Jesu li to zaista nekakve unutarstranačke bitke koje se vode u ovim trenucima? Što se i tko se sve iza toga krije, kakav će biti ishod, što mislite o cijeloj toj priči na 064-530-200. Telefonska veza nam je potpuno slobodna i prazna u ovim trenucima. Do 18 sati i 15 minuta smo zajedno, pa vjerujem evo kako ćete i vi dati svoj sud o cijeloj toj priči. Danas, evo, slušajući vaše komentare, naravno da vas evo te stvari dodiruju na bilo koji način, ali često ste se danas dotaknuli gospodina Penave zapravo i prosvjeda u Vukovaru i neki od vas smatraju zapravo da evo se to htjelo staviti nekako u drugi plan, a evo s ovim se malo poigravamo. Na 064-530-200 vaši komentari dalje su dobro došli. Kao što rekoh, evo još je pred nama nekih 25 minuta otprilike današnjega druženja. Telefoni potpuno slobodni, potpuno prazni. Ukoliko želite reći što mislite, što se to događa unutar HDZ-a i događa li se i što, ili je to još ovako jedan politički čin samo koji bi nas trebao uznemiriti, koji bi nam trebao stvoriti nekakvu dodatnu zbrku u glavi, jer zaista evo teško je bilo to pohvatati u protekla tri dana što se to sve događalo, tko je šta gdje pisao, tko je gdje kome što prišapnuo, kako su iscurile informacije. Onda se čovjek na kraju te cijele priče mora samo upitati što nam se događa sa nacionalnom sigurnošću. To je evo jedna stvar oko koje se čovjek valjda treba zabrinuti. Iako evo i premijer Plenković i gospodin Jandroković zapravo o cijeloj toj priči kažu da to jednostavno nema veze sa nikakvim unutarstranačkim obračunima, bitkama ili kako god. Telefon je zazvonio u našoj režiji. Ja se nadam da će se i ostali gledatelji nam pridružiti, za koji trenutak slijedi uključenje u još jednu demokraciju. A vjerujem evo da ćete i vi sudjelovati, ako ništa drugo, onda slušajući komentare ostalih. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, tko je to s nama? Evo ovako, de mi recite samo jedno. Jesu ove bake pomole za onoga Srbina koji je izveo naše ljude iz Angara i spasio njih u pare? Predstavio kao Srbe. A drugo, za ovu dvojcu, oni nisu Pupavca dorasli, ali Pupavac nije izdao svoje, a naši nas izdaju, naši. I još jedno sad da vas upitam. Jeste vi toliko opsjednuti HDZ-om? Na koje pitanje želite prvo da vam odgovorim? Pratim ja vas, ali vas muči
HDZ, a gdje vam je SDP? Mm-hmm. Samo da vam kažem jedno. 91. godine malo je bilo, sad baba imamo, mogli bratovat s kime god točko. Svi su sada branitelji, svi su domoljubi. Mm-hmm. Gdje su bili 90. na 91. godinu. A to bi možda biti bolje znate nego puno njih. I sad su svi domoljubi, ali gledajte jedno. Šta je sa onom Srpkinjom iz Vukovara koje se odrekli se roditelji njezini jer je ošla u našu vojsku? Šta je sa onim Ićem Srbinom, kako njemu sada kad mu solimo ovako u kolektivnu osudu, sve osuđujemo i sve trpamo u jedan koš? A evo vidite kako su naši, isti ti dvojca, za vreme rata su možda bili isto tako u stanju izdat svoje prijatelje i kolege kao što sada rade, a puno ima takvi kao ovi dvojca sada što su. Eto, mislim, to je ono, a ove bake što pričaju, i ona, spaljen Isus i Marija, bolje bilo da ode u crkvu da se pomoli. Dobro. Za ove koje se otkud traže. Otkud mi se javljate? Otkud mi se javljate? Evo, ode nam čovjek, tamo smo evo htjeli nešto više doznati, možda još koje pitanje, ali ukoliko vi imate evo nekakve odgovore na sva postavljena pitanja, možete slobodno odgovoriti. Ja ću vjerojatno, ukoliko mi ostane vremena do kraja, bar na poneko, a možda obrazložim opsjednutost HDZ-om. Na 064 530 200, u kojem smjeru to išlo u ovom trenutku i ne znam u kojem smjeru čovjek razmišlja, ali no dobro, 064 530 200, potpuno je slobodna veza, tako je. A vi nam se možete javiti na 064 530 200 na našu današnju temu i čudesnih SMS poruka koje su se pojavile, koje su evo baš onako nekako zamutile vodu. Mi se pitamo je li voda zamučena unutar stranke ili je to samo evo nešto što se nama priviđa, jer evo mnogi demantiraju da se radi o bilo kakvim obračunima. Na 064 530 200 nazovite nas, javite se, želimo čuti vaše komentare. Samo evo, nekolicina vas je danas komentirala ovu priču. Jel smo se već možda pomalo ohladili od takvih stvari, jer nas više takve stvari valjda toliko ne dotiču, jer imamo puno bolnih priča oko kojih bi se trebali pozabaviti, kojima bi se trebali itekako više pozornosti posvetiti. A evo, ovo valjda ponekad bude onako jedna predstava. Međutim, stvari su vrlo ozbiljne. Jer zaista evo ono što čovjeku kaže može pasti u nekom trenutku na pamet kada evo odbaci od sebe sva ona promišljenja, tko tu kome što pakira i pakira, ali što je izašlo u javnost, što nije izašlo u javnost, na koji način nekakve tajne stvari mogu izići u javnost, čovjek se onda zaista mora upitati a šta je ovdje sa nacionalnom sigurnošću. Na 064 530 200 do 18 sati i 15 minuta smo i danas zajedno u još jednoj demokraciji, četvrtak, i onda znate da nešto kraće trajemo. A naša veza šuti. Ne znam, nadam se da je sve u redu sa našim telefonima. Nadam se evo da postoji i dalje interes za vaša javljanja u našu emisiju, jer vas želimo čuti. Naravno, evo svi vaši komentari, kao što to već i sami znate, moraju biti primjereni eteru u kojem jesmo. To naravno uvijek se odnosi na onaj jedan manji broj naših gledatelja koje redovito moramo upozoriti na evo, korektno ponašanje, recimo to tako, u javnome prostoru, ali zato kažemo da se osjećam nekad zapravo zaista onako vrlo ružno kada to progovaram na sav glas, jer se onda to dotiče i onih koji ne zaslužuju evo biti prozvani na takav način. 064 530 200 Malo ću vam pročistiti grlo, ponekad od previše pričanja, onda dođete u takvu jednu promuklu malu fazu, ali želim vas čuti. 064 530 200. Je li afera SMS unutar stranački obračun? Što kažete, što se događa unutar stranke i događa li se što? Idemo malo pojasniti tu cijelu priču, želimo čuti vaše promišljanje. Svi simpatizeri, svi članovi i svi oni koji to niste,
upravo ove stranke o kojima danas najviše govorimo. Pridružite nam se, želimo vas čuti što se to događa. Neki od vas su komentirali da onaj pravi HDZ je davno umro pod navodnicima i da evo se čeka nekako vrijeme kada će ponovno taj nekakvi pravi HDZ doći na svoje. Želimo čuti komentare po tom pitanju, na tu temu, što vi mislite o svemu. Danas smo pokušavali i mi doći do nekih evo, ovih političkih aktera koji su uključeni u ovu cijelu priču SMS-ova i svega toga, no naravno evo, nismo uspjeli. Dobro, možda ćemo pustiti vrijeme neka učini svoje i uz vrijeme pravna država, ko što reče gledateljica je li Zorahovica iz Zorahovice, tako je. I vidjet ćemo po tom pitanju i sigurna sam evo da ćemo i mi uspjeti do nekog od njih doći i zaista čuti informaciju onda onako iz prve ruke. Telefoni su otvoreni, za koji trenutak imat ćemo gledatelja na našoj vezi. Ostali, pridružite se naravno, do 18 sati i 15 minuta nam traje današnja demokracija. Svi ste dobrodošli, kao što rekoh. Za koju sekundicu, jednu ili dvije, čućemo glas i to sam sigurna kako nam dolazi iz Marije Bistrice ili iz Osijeka. Je, iz Osijeka. Evo nam Osijeka. Tata na što drugi put zovem. Slušam. A moram ispraviti moga prijatelja Zdenka da sam ga ja pozdravio, evo prijateljica iz Osijeka, članica Vinkovačke obitelji. Mm-hmm. On je malo nešto tu pobrko, ali svejedno ga opet pozdravim i njegovu gospođu. Eto, to sam htjela reći. Ajde, evo, bog, bog. Idemo dalje u nastavku. Želje, čestitke, pozdravi, kako to već obično biva. toga je danas puno. Tako i treba biti. Slušam vas, gospođo Dragice, dobro ovako, mi došli. Što se tiče ove vaše teme, pitanja danas, mm-hmm. Ja mislim da ima tu nešto u tome da je to neki obračun. Mm-hmm. Ali rekla bih da to ide sa vrha. Zašto? Mm-hmm. E pa sad razloga ima više. Vidit ćemo šta će iz toga biti kad se vrati predsjednica. Mm-hmm. A što se tiče nacionalne sigurnosti, to je onda naše predsjednice ima nešto za reći. Ako bi došlo to u pitanje. Mm-hmm. Mi ne znamo što će se iz toga izvaliti, jer se dešava jako puno toga negativnog. Iako sam ja rođeni optimista i mislim da će biti sve dobro. Mm-hmm. Htjela bih samo ovoga još nadodati što se tiče toga, jer me je danas, kako čitam Večernji list, pa od gospodina Hristića čitam da je intervjuirao gospodina Pupovca, pa mu je ovaj rekao, ako ste u mom krugu, bit ćete moj suborac, ako niste, možda se sretnemo negdje drugdje. To sam uključila u to radi toga jer mi je dalo neku ideju ko stoji iza toga uz pomoć naravno nekog drugog, još veće kod njega. Mislim da se kuha puno toga, mi moramo biti pametni, hrvatska nacija zna biti jako pametan narod. I ono što radimo, moramo raditi sa srcem, moramo raditi sa mozgom i onda ćemo i uspjeti u tome. Isto bih rekla samo ako smijem još za gospodina Leljaka. On je snimio jedan film kojem bih ja od srca preporučila svakome. Istina o Jasenovcu. Jer ako ćemo htjeti ići dalje, mi moramo riješiti našu povijest. Našu povijest za koju smo tako proglašeni sa ružnim riječima je da smo mi ustašoidna nacija i tako dalje. Pa trebamo malo raditi na tome da istina konačno dođe van. Nikakva sila, ali eto sa takvim nekim stvarima. A što se tiče naše ljevice, neko je rekao, neki gospodin tu, zašto se ne spominje ljevica, pa spominjamo mi i nju, jel tako, gospođa Tatjana, tu i tamo. A još me uvijek boli ona svastika iz Splita. Ona nije riješena. A sad se javlja taj isti gospodin, kako treba ovo riješiti. Pa znate, onda se mi pitamo kojoj mi državi to živimo. Jedan smije malo ne pa sve, a drugi neka samo kaže, o Bože moj, moja domovina, pa eto vidiš što dobiš. Ja bih ipak rekla, mi ćemo biti dobro, naša domovina će biti dobro, vjerujmo u to
i volimo ju i dalje. I ne dajmo se uopće smesti bilo sa koje strane. Optimistična kao i uvijek. Tako je. I lijepi vikend i pozdrave. Hvala vam najljepša, zahvaljujem na vašem javljanju, gospođo Dragice, srdačan pozdrav vama i obitelji, da, optimistično kao i uvijek. Da, moram priznati, ja sam uvijek veliki optimista, ali evo, tako kad se nekakve stvari zaista počnu događati, pa imate osjećaj da svaki novi dan jednostavno političari kao da jedva čekaju ono jutro da nešto novoga zakuhaju, da evo nekakve nove stvari se dogode. Vidjeli ste, bili ste i danas evo u prilici pogledati barem na kratko sva događanja u Hrvatskom saboru. Zaista evo mnogi to koriste onako kao svoju pozornicu i ta svjetla koriste kao reflektore. Sigurno će biti na svim portalima, sigurno će biti u svim dnevnicima, u svojoj mogućoj informativi. Pa evo kažem, zaista tako neki pojedinci služe i sjede u tom saboru valjda samo i osjećaju taj poziv baš onako kao evo, nekakav svoj najveći domen koji su napravili u životu, pa još malo da iskoriste sva ta svjetla te saborske pozornice. Je li to do nas dopire i na koji način? Je li tu kupe neke simpatije, neki ne? O tome će evo pokazati dakle, nekakvi novi izbori o kojima smo i donedavno pričali. Ali evo, strašno me ljuti što se evo upravo zbog takvih nekakvih likova koji su zapravo vrlo, vrlo smiješni, gubi na jednom dostojanstvu koje taj dom treba imati. Zaista se čovjek mora upitati koliko god su nekad bili zabavni, koliko god nekad mogu biti izrazito smiješni, nekakvim svojim ludorijama nas ponekad u ovim situacijama i nasmijati, čovjek se stvarno mora upitati koga mi to tamo šaljemo. Na 064 530 200, ja malo skrenuh sa teme, nemojte me isključiti radi toga, 064 530 200, da, sad nam je trenutno evo, potpuno prazna naša telefonska veza, nadam se evo da je sve u redu. 10 minuta, nešto mrvicu manje do kraja našeg današnjeg druženja. Danas razgovaramo na temu SMS poruka i ono što evo nekako stalno visi u zraku je ono pitanje je li to nekakva unutarstranačka bitka, borba, kako god želite. Što se događa sa Milijanom Brkićem, što će se dogoditi? Za sad, dakle, nemamo nikakvih odgovora osim da će evo istraga trajati i da ćemo naravno biti na vrijeme oko svega informirani. Naravno, bit ćemo informirani kao i uvijek, pratimo sve što se događa. Tako da, evo, sigurno i po tome pitanju, ali željeli smo baš čuti vas. Koliko evo, jedna takva priča vas može onako dodatno možda rastužiti, dodatno demotivirati, ta ovakve stvari koje se događaju u tom političkom svijetu. A kao što netko reče, kada je politika u pitanju, ništa nije slučajno. Pa evo, po tom pitanju želimo čuti i vaše komentare. 064 530 200 zazvonit će u ovome trenutku, a ostali vremena još imamo. Pridružite nam se. Halo, dobar dan. Čujemo li se? Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, lijepi pozdrav u Zagreb, slušamo vas. Čudna, mislim, uspješno se radi. Meni se čini da je ova afera namjera da se zasjeni ono što je sada aktualno, a to je prosvjed u Vukovaru. I sad mi čitavo vrijeme raspravljamo o ovoj aferi, a ona ima puno svojih ciljeva da se eventualno, moje mišljenje, izbaci još koji član HDZ-a na brzaka da se izbaci iz vlade. Zna se na koga mislim, ko je sad upleten u SMS. Da se izbaci, da se napravi jedna zbrka na prosvjedu, da ljudi reagiraju oštro i žalosno na izbacivanje HDZ-ovaca iz HDZ-a. I to je jedan veći i dublji cilj, jer taj prosvjed očito ne odgovara onima na vrhu. I oni pokušavaju sve, ne naprave nešto, da bi neko tamo napravio ispad,
pa da se još može jedna divna osoba kao što je gospodin Penova, jel, gradonačelnik, da se još može eventualno i njega smijeniti i da se smanje sva ta potraživanja za koje je sramota da se 27 godina ne zna, ali dobro, ajmo reći kao je su vlade bile, ali onda barem ove dvije godine, da se ništa ne poduzima, da se nađu i pronađu krivci, zna se čak ko su, ali se ne poduzima. Ako neko radi za Hrvatsku, onda će to vrlo, vrlo snažno užurbati, pozdraviti ovaj prosvjed, jer taj prosvjed nije pobuna nikakva, nego da se užurbaju procesi naših nestalih, ali to se očito iz nekog razloga neće. I želi se taj prosvjed umanjiti, uzbrkati i napraviti neka scena. Vidjet ćete da će neko nešto kuhati. Jako mi je žao i veliko razočaranje. Imala sam veliko povjerenje u našeg premijera i glasovala sam za njega, ali on do sada za naše nestale, za naše borce, za naše branitelje nije učinio ništa. Eto, to je moje mišljenje. Evo, zahvaljujem na vašem javljanju. Lijepi pozdrav, zahvaljujem na komentaru. Pozdrave šaljemo u Zagreb na 064 530 200. Telefonska veza je potpuno slobodna. Nekoliko minuta još imamo kako bi čuli barem još jedan, eventualno dva komentara u našem današnjem javljanju po pitanju SMS poruka i evo našeg pitanja upućenog vama. Je li to riječ o unutarstranačkom obračunu? Evo, čuli smo do sad dosta vaših komentara, svega je bilo danas i zaista evo, jedno vrijeme sam čak vodila neku evidenciju, onda sam jednostavno prestala. Jer zaista mi se evo, onako jedna određena zbunjenost još uvijek osjeti u vašem glasu, ali evo, nekoliko odgovora vaših je upravo išlo u ovom smjeru da se ovakve stvari događaju samo kako bi se evo, zasjenio događaj koji se treba dogoditi 13. listopada u Vukovaru, dakle mirni prosvjed koji je najavio gospodin Penava. E sad, i Penavu ste naravno spominjali u cijeloj ovoj priči, u cijelom ovome kontekstu. Ja se nadam kako ćemo sutra nastaviti nekako u tom tonu, ali tko zna evo, što se sve događa, što će se još sve dogoditi do naše sutrašnje emisije, na koji način ćemo odreagirati na evo, neke određene stvari, ali tu smo zajedno kako bi pratili sve što se događa. Ispričavam se. 064 530 200, telefonska veza je potpuno otvorena, minutica ili dvije do našeg kraja druženju danas i sami znati kako četvrtkom to ide uvijek nešto kraće. No danas evo moram priznati kako vas ova cijela priča oko SMS-a nije baš posebno impresionirala. E pa sad, ako je to dakle bila samo neka igra igrica kako bi zasjenile neke stvari sudeći po vašem današnjem angažmanu, nije im uspjelo. Šalu na stranu, pratimo i dalje što se događa jer sudeći po svemu ovome situacija se čini onako poprilično ozbiljna. Hvala vam lijepa na još jednom druženju kroz još jednu demokraciju. Sutra smo ponovno zajedno od 17 sati u redovitom terminu do 18 sati i 30 minuta. Laka vam noć!